sretan današnji praznik, dan pobjede 9. maj. Iskazujemo ogromno poštovanje prema hrabrim oslobodiocima i hrabrom narodu koji se digao protiv zla koje je prijetilo cijelom čovječanstvu. Svakako je ovo i važan dan za nas. Za nas koji smo nasljednici i potomci srpskog naroda koji većinski bio motivisan da uđe antifašističku borbu protiv Nijemaca, Italijana na ovim prostorima i naravno od nezavisne države Hrvatske koja je bila produkt tog fašističkog, nacističkog prisustva na prostoru bivše Jugoslavije. Sjećamo se onih koji su Hitleru rekli ne u vrijeme kad se cijela Europa gušila pod nacističkom čizmom. Ponosno stojimo jer Wehrmacht i SS trupe nismo dočekivali pjesmom, cvijećem i ovacijama na ulicama i trgovima naših gradova. Jasenovac, Jadovno, Pag, Brod na Drini, Prebilovci, samo su neki od simbola tog stradanja koji su odnijeli i progutali stotine hiljada naših predaka. Mi se i danas borimo za tu istinu. Mi danas stojimo ponosno i zbog naše svetinje Republike Srpske. Stvorili smo je i odbranili kako nam se stradanja iz Drugog svjetskog rata nikada više ne bi ponovilo. Dakle, samo je Republika Srpska kao državni okvir koja daje garanciju slobode našem narodu i ovom vremenu. Slobode koja je nezamisliva bez postojanja države. Mi želimo mir, stabilnost i mi ćemo i dalje obilježavati ovaj 9. maj. A jednako smo mogli da obilježimo i podizanje ustanaka, a oni su se desili samo isključivo tamo gdje žive Srbi. Samo i sjećanja na Jasenovac i ostale logore stradanja. 1991. godine se krenulo odbrambeno-otadžbinski borbe. Mi nismo agresori. Mi živimo ovdje svoji na svom. Mi smo odavde, ljudi odavde. Živjela Republika Srpska, živjela sloboda.